Nema između. Ili si naučila ili nisi naučila. Sjaši kravo stara. Molim! Sjaši kravo stara. Cijeli život predaješ o ratovima i ubijanjima. Pa nas onda ispituješ, pa nas ubijaš ocjenama, pa nas roditelji prebiju zbog tih ocjena, a ti ideš doma i misliš se koga ćeš sutra sjebati. Kako si jadna. Koliko ti je dosadno u životu da ti je vrhunac tjedna maltretiranje tuđe djece. Pa šta si nisi svoje rodila? Pa nikad ne nije ni htio. Jel ti kad došla da se ubiješ? Nikad. Idi ravnateljici. Odmah. Pa dobro, jeste li ti normalna? Daj, pusti me, nisam ništa napravila. Nika, pa kako se to ponašaš? Ti se pretvaraš u čudovište. Možda niste trebali imati djecu, pa bi vam bilo lakše. Gubi se! Nika! Vi ste rođeni na brodu, niste čuli za kucanje. Ne budi bezobrazna. Ili što, ćeš me možda udariti? Vi se ne bojite nekakvih plavih telefona, socijalnih službi. No ti to prijetiš. Upozoravam. Ma ti si beznadan slučaj. Da, samo da znaš. Ujutro imaš pregled. Kakav pregled? Opsežan, od ginekološkog do testiranja na droge. Ako već ti nećeš reći, nema veze. Postoje stručnjaci koji se bave slučajevima kao što si ti. A sad se otuširaj i spavaj. U vražju mater! I keep secrets from my family. All the ways you've been controlling me. When it hurt, I didn't make a sound. All the drama that you put us through. How amazing that it's never you who lit the fire, burnt the whole house down. 'Cause nobody taught you how to cry. Pretpostavljam da ne navijate za Inter. Dobro pretpostavljaš. Što je Inter? Ovo između. Ovo gdje smo mi. Zove se između. Između čega? Između Boga i vraga. Što te briga? Jesi ti roditelji što ostavili provjeriti? Nisu ništa ostavili. A što si njima ostavio? Ništa. Pa što se čuš? Što je ovo? Sredstva za sanaciju rana. Mi smo mrtvi! To ne znači da ćete besposličariti. Pa neće meni niko govoriti šta ću ja raditi. Onda ideš dolje. Kako sam mi mislio? Petar, si osjetila ovo? Jesmo, ja sam nikak. Divno. A koja se brožja motor ovdje događa? Ne. Nema zbližavanja. Nema emocionalne konekcije i nema zaljubljivanja. Kako to mislite? Pa vi ste ovdje na radu za opće dobro i čistit ćete one koji idu gore. Gore, u raj. U lift. Kako ćemo ih čistit? Na smjene. Ti drama queen fizički. Ti prijateljice emocionalno, a ti Marijane psihički. Ja imam svoje ime. Ja sam Petar. Dobro, ne boj se. Liječit će. Ima li šta za popaprit? Evo je, brate, friško zamotana. Ovaj džir. Brate, ovo je duvan i sto smeće. Poži se onda bost. Ako to ne paše. Aj, brate, zasviraj mi nešto. Pa da mi se ona bavad ispod žale. Ajde neku lagano. Sometimes goodbye is the only way. Oh, and the sun will set for you. The sun
Dobrodošli u svijet između. Znam da je nekima šok, pogotovo onima koji nisu vjerovali. Ali svijet je kompleksniji nego što se čini. Naš današnji zadatak je da se međusobno upoznamo. Pratite me. I još nešto, za svaki osmijeh jedan Inter više. A što je Inter? Inter je naša mjerna jedinica za vrijeme. Svaki osmijeh manje čekanja. Svaka suza, tu ste više. Ti ćeš prva. Ne, Petre, Dino, ne gledaj! Mika, smiri se. Gotovo je. Marijane, ti si sljedeći. Nemoj, Petre, nemoj gledati, nemoj. Ko da sam mu najveće razočaravanje. A sad ti, prijateljice. On je samo dijete. Dječače, dragi, smiri se, sjedi. Evo, ispričaj, što se tebi dogodilo? U mom razredu je bio dječak koji me zadirkivao i nisam bio dio ekipe u razredu i rekao mi ako instaliram igricu Plavi kit u kojoj trebaš ispuniti izazove, da ću biti dio te ekipe i došao sam do jednog izazova koji nisam mogao ispuniti i odustao sam i opet smo me počeli zadirkivati i dali su mi drugu igricu Momo u kojoj isto izazove ispunjuješ i sve izazove sam ispunio, došao sam do zadnjeg izazova, htio sam odustati, ali nisam mogao jer je igrica govorila da će mi nauditi roditeljima i zadnji izazov je bio da se objesim i završio sam godinu. Što je Domar? Osjećate se kao da šaljete djecu na ekskurziju. Osjećam se kao roditelj koji daje puno povjerenje djeci, a znam kakve se ludosti dešavaju na putu. Ma bit ćemo mi dobri. Ma bit ćemo mi pravi anđeli. Daleko ste vi od anđela. Da utvrdimo pravila. Imate jedan dan. Značite kad se trebate vratiti kada zadnje zrnce na pješčanom satu istekne. A gdje ćemo se naći? Naći ćemo se tamo gdje sam vas i ostavio. Na grobu. Na vašim grobnim mjestima. Pokucat ćete 3 puta između godine rođenja i godine smrti. Pažljivo, između, ne na jedan od brojeva. I pažljivo, vaša materija se mijenja. Neki očvrsnu, a neki se raspadnu. Idemo u lift. Čim izađete, okrenite sat.
Zatvorite oči, pljesak je prejak. Laku noć, lutkice. Mama, Da? jel seka anđeo? Pa ne znam, što ti misliš? Ja mislim da je. Dobro, onda je tako. Laku noć. Laku noć. You'll be the saddest part of me, a part of me that will never be mine. It's obvious tonight is gonna be the loneliest. You're still the oxygen I breathe. I see your face when I close my eyes. It's torture. Tonight is gonna be the loneliest. There's a few lines that I have wrote in case of death. That's what I want. That's what I want. So don't be sad when I'll be gone. There's just one thing I hope you know. I love you so. 'Cause I don't even care about the time I've got left here. The only thing I know now is that I wanna spend it with you, nobody else here. Tonight is gonna be the loneliest. You'll be the saddest part of me, a part of me that will never be mine. It's obvious, tonight is gonna be the loneliest. You're still the oxygen I breathe. I see your face when I close my eyes. It's torturous, tonight is gonna be the loneliest. I'm sorry, but I gotta go. You laugh at me as we give these songs and all the gold. And I just keep on thinking how you make me feel better and all the crazy little things that we did. Daj Nika, smiri se. Je li nam dana prilika da vidimo svoje? Je. Jesmo li bili upozoreni da se vratimo? Jesmo. Što je on sad htio? Što je to važnije od moje i tvoje obitelji? Da on ostane, a mi se vratimo. Ma nisam tako mislila. Nisi ništa mislila. Daj, dosta je plaća. Oprosti što sam vikao. Ne želim samo još i tebe izgubiti. Ma znam, Petra, nećeš me izgubiti. Hoću, ti ćeš ići gore, jer si bila dobra, jer si bila samo dijete. Petre, pružila ti se druga prilika da vidiš svoju obitelj. Way up in the mountains, 4,000 feet high. There's a trail through the trees to a cliff where Carolina meets the sky. Oh, and there's a view I just can't describe. No, we're not there yet, just a few more steps, baby, wait. Okay, you can open your eyes. This is it, this is now, this is what I've been talking about. Looking out. Što bi molim te ponijeti nešto gore. Odnesi baki i djedu i reci da je sve djeve svadbe. Hoću. Petre, ništa s onoga svijeta ne možeš prenositi ovdje. Samo ono što su ti ostavili u lijesu. Ali tad mi nisu ništa ostavili. Jesi li dobro provjerio? Provjeri opet. Ipak me nisu poslali bez ičega.
Hoćeš li mi, molim te, to odnijeti gore? Hoću. Seko, Stella, što ti radiš ovdje? samo sam htjela da budemo zajedno. Sanjala sam te kako si me zagrlila. Nika, direktno si odgovorna za smrt nedužnog bića. Žao mi je.